Tragovi krvi, na mjestu zločina, na brutalan način ubio, svi su znali za njegovu prošlost, ali nisu mogli ništa učiniti, sve je bilo uzavljeno. Dobrodošli na mjesto zločina, prvi Hrvatski True Crime Podcast. Ja sam Tija. Ja sam Filip. Drugi dio ste dočekali. <laughs> Drugi dio smo i mi dočekali. Da, odlično ste primili prvi dio, ako ja ste ga dobro primili. <laughs> odlično ste primili prvi dio. <laughs> Mislim A, da nakon kratkog zatvaranja prozora smo natrag. Da, uglavnom. E, sad ćemo se ugušiti i oznojiti. Ne, potom. pa nisam zatvorila, sam sam stavila kip. E, sve Smice. Malo je gusto. Još sam ja obukao ovu novu majicu. Molim. Na sebe. Što si rekao? E, ovu novu majicu koju o? mi je određena osoba u ovoj sobi mi, poklonila. Mi, mi. E, nova majica koja služi kao beta testing e, novog merča. Da. Tako da, to ste vjerojatno vidjeli, mislim vjerojatno. Ako niste vidjeli... A nemoj svi Instagram, je ja dobro, da. Ne znam zašto. Ako niste vidjeli, e, to je predložak Aha. Nije konačna verzija, ali predložak nečega mm. što će biti uskoro naš merch. Da, jedva čekamo. Iskreno, treba nam pare, tako da, opa, <laughs> idemo. <laughs> Očekujemo je rasprodano. Dobro, što ima još? E, ništa, Dinamo, Dinamo, gubi dva jedan, trenutno. Bolj mi briga, tebi bio rođendan. A je, da, to. Meni će biti rođendan, čeka. te Netko si je spojila o svoj poklon. I da, mm -hmm. da. Danas sam vidjela, išla sam nešto tražiti za prodaj karata i vidjela sam da dan je šlos. <laughs> šlos. <laughs> <Sloš>. <laughs> dolazi u Lisinski mm -hmm. u 12. mjesecu da, da. i ono kao what the fuck, kako to nisam vidjela, doslovno nema nikakvog plakata nigdje, da, nema ne, ništa. Ne, ne, ne. ne Zašto? I ja pošaljem i tebi, znači Filipu. Meni, to sam ja. Brudni, <laughs> <mi pojeljamo tebi. laughs> to sam ja. <laughs> uh, pošaljem i tebi i Duiću, našem frendu iz setliste uh, kao istu poruku kao omg, mi idemo na ovo znam da, znam za njega sto posto da smo pričali o tome i kao i mislim mi smo, da ja i ti... mislim da smo i mi pričali Ali onda ti mi napišeš kao samo kaj i ja... Mislio sam da mogu kao odigrati Aha. da ti kao samo zaboraviš na to <laughs> u toj sekundi da kažem molim i da ti kao never mind i da ne. ćeš zaboraviti do ponedjeljka, kao to. <laughs> do you know me? ako me nešto zanima, sve ću napraviti. Ne, ja, gledam, ja govorim ono kao čekaj, je ti možda ne znaš za njega, možda i uopće s tobom nisam priča. Šta? Naš ja, šono? sam, ja sam već gledao live Daniela Slosa, ovo će mi biti drugi put. Moje? Uh -huh. U Zagrebu kad je bio u Itadeu. A, već je bio u Malo publikica, da. Tad je, tad je, još bio ono tipa par puta se pojavio na nekom panel show ili nešto. A, cool. Kao bio je, mislim poznat je bio, ali ne dovoljno poznat da li rasprodali mm. Sinski. I, on a, njega nise rasprodao. E, i Frendica, pa mislim Buda. I Frendica je imala karte, ali nije mogla ići. I onda je mene i moju frendici kao rekao, e, ako hoćete karte, izvolite. I mi kao pomože, da, zašto ne, otišli brutalno. Bolesno. Da, super, je to Do gleda. To je ono gdje priča o, o, mrtvoj o, <laughs> o, mrtvoj sestri. Ovo je spozoriru. Daniel Slavis. O mrtvoj sestri. Aj, da, da, e, da. da. to je i... Pa to je i spe, special, a misliš, da, da. Isti, te, isti dođe. da. daj, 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 daj. Tako da desno, desno, evo čakam. Da, Josi, isto ful, vesel. Jona Filip pače, ah, glupoče spoil, Josi, ja sem mu zokate, nama, svi troje. To je dobro, dobro. In to kao nekje super mesto, na nama se ne da. E, sredina par, sredina parterja. Top, top. Bi bomo unem. Ose ga je odigral. Odvisno kako karta odigrala. Moj mm. dečku. Ok, Ma, očemo kreniti onda, ker ja, imamo da. fu posla danes. Mislim imamo snimiti epizodu Da, da mislim u snimanju epizodu da. masu toga Za napraviti, znači ovako biti drugi, drugi dio Biti Moj sljedeći podcast Biti LG, L, LGBTK Ok. <laughs> Let's get BTK. <laughs> u, glavno, u prošlom smo dijelu rekli znači o njegovom životu, prijašnjem, jer je djetinstvo odrastanje u prijašnjem životu. <laughs> I također... se reinkarnirao. Če... Še... I također smo pokrili prvo ubojstvo. Mm -hmm. znači, Da, prvo ubojstvo. <laughs> Jebote. Jel ja, smo ikad imali nekoga koga smo obrađivali, a da nije bio tipa spree killer ili nešto, da je od prve imao kao ono... Sad ne znam, nisam sigurna. Mislim da ne, ja, da, mislim da nismo da ne. Eventualno tipa dvoje da je netko imao, ali četvero. Evo mm. to ja, čitava obitelj. Čitao obitelj. Da, da skoro. Mislim, nj ne njihova, ali čitava obitelj, da. ako pitaš Željku Markić. <laughs> <laughs> Muž, žena, dvoje da. djece, to je to, je točka. I tvoje isto četvero. Da, je. Yeah. Nuklearna obitelj. To po tome, koliko je štetna. Je še vedno neštrepeut. V naslednjem slučaju o meni. Uf, uf, uf. Dobro, tako. Mm. Slušaj. Gremo na naslednji, ok? Da. Torej, ovako. Mm. Catherine Bright, mm -hmm. ženska, ima 21 let. Okay. Koliko smo na vremenski faks. udaljeni od prejšnjih let? 20 let. Znači, o nju je stoko. Mjesec dana. Ok. Ok? Dakle, pratio je, on je nju vidio da, gledao je iza u uglavnom. Mm -hmm. Pratio je, skužio, ha ona je na faksu, toga mm -hmm. full posjeća na detektivske magazine, što ga, što mu je hot. Aj, aj. dobro. I doslovno, pazi ovaj citat sada, odvratan je Aha. Rekao je kao, ta kuća, ona i sve oko toga, mi se jednostavno činilo kao da nije puno značilo. Molim? Kao... Kao nije baš bilo bitno. Oh. Da. Uj to je, je tako? jako čudni pristup tome. Odroletno, kao na onaj nije kao ono meren, na što, da, što ima veze šta nije da bi, kao nekako mi se čini da je nekakav standard ili stereotip ovoga da kao želiš obrnuto ne pa zašto ne pa bolje mu je da kao da se čini da dobro su ga ga za da dobro iste ali čudno ne je znam to. Glavno... Samo, samo da kažem ovo sa pripremom mjesec dana M mislim same Kao znam da ga hejtamo Ali da, da moram Da imam nešto u sebi Što tjera da ubijam druge ljuda Dobro Već znam da bi kao Masovnu pripremu napravio Da pa rekli smo već sto puta Znači da ako vas neko Mislim da, Ono da Mislim meni je najveća strava hmm. da, da neko me gleda Da Kao ono Okrosti Okrenut ću se Pogotovo mjesec dana Učiti rutinu da. I on je rekao Ja on je puno zjavio, sranja da pravim u mjesec dana On je izjavio kao ono, ako sam ti odredio za svoj projekt, to ću sad reći. Oh, I da, slušaj, ako, si, ako sam htjela odrediti za svoj projekt i ako imaš rutinu kao u gobuli si. Ka oh. I to smo čak, znači nemojte ne nemoj ti imati rutine. Mislim, kao ovo, probajte ne. Ovo, A što se tiče projekta... Koki, da, da. Ono, oh, si, you're da, fucked, da, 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 baby. You fuck off. E, znači, ovako, za, za, to što on zove, znači, ta obojstva, te, te ljude, ta, ta, te projekte projektima uh -huh. i rekao je kao, ame, me pa morao sam smislit kao neki nickname, ono doslovno ne, nisi morao, doslovno nisi morao. E, Morim. znači, znači on i njegovo imenovanje stvari, <laughs> i, i nastavljamo doslovno od kud smo stali, jebemo mater, znači nisi, nisi. Ne... Doslovno nisi mora. on kao ono, ali znaš kako se brodove imenuje, doslovno to kaže. <laughs> Okay. Kao molim? Okay. Kako je to logika? On, ne, ali on s time što on kaže to su projekti, naravno on dehumanizira, humanizira. Totalno distancira se od, mm. od tih ljudi. Znači, to je samo moj projekt, to nisu pravi ljudi, bla bla mm. E sad, ovaj njegov projekt se zvao Lights Out. Mislim, ono cringe, ne. on je toliko cringe samo, osoba. Samo, ne, ja nisam to skužio. On je svaki, svaku osobu je kao davao, da, kao znači, ime svi projekt tako nešto. Tako je. <gasps> Ne, da. ne, da bi bosi, evo ga, gotovo Da. Kak se on želi baviti copyrightom i biti ono marketingu. Ne, lik je faka mrzim ga ovo. E, da je, on, da je on u ovo vrijeme uh, kao operirao, imao bi Twitter. 100%. <laughs> 100%. <laughs> pa naravno. 100%. <laughs> Četvrti četvrtog, 74. Uh. E, by the way, sam da rećem još, on, njemu su se sviđale, on je biro kuće nekad po brojevima. Njemu se sviđa broj tri i sve ono što se množi, znači 3, 6, 9, to su mu bili kao okay. fora brojevi. Pa okay. onda, tako da bi on zapravo nekad kuće A zato je zapravo četvrti, četvrti, 74. Ne datum, <laughs> nego tipa, ne, neka su bili uh, kućni brojevi A. koji imaju te brojeve. Okay. Znači ako nije kao njemu baš. Tako da nekad je to, nekad je to radio. Mislim, mm, mislim. ovo je prva vrlo relatable stvar. Mm, ne. <laughs> ne. Oprosti, ako smo nešto ustanovili u ovom podcastu, to je da imamo drage brojeve i slova i sve. E, dobro, ajde, okej. Znači, ako četvrti četvrt, tog 74. Mm -hmm. Ona, uh, on, znači, on zna da je ona obično preko dana mm -hmm. negdje i ona kao dođe doma, popodne bude uglavnom doma. Okej, okay. znači, kao i većina ljudi na svijetu, dobro. I onda je ušao u kuću njezinu ujutro, Aha. I čekao je nju da dođe. Okay. Međutim, ona je došla oko dva popodne, ali je došla sa bratom. O-o. Oh -oh. Kevin, koji ima 19 godina. I sad on nije planirao za to, naravno. Da. Kevin koji inače ne dolazi kod nje doma. N on nikad da. nije bio. To. Da, on ni ne zna da postoji Kevin. <laughs> e, inače bi nazvao Operation pa, <laughs> Lights Out and Kevin. I njemu je sad ono, fuck, šta sad? Znači, da. on je već u kući. Znači, i taj, znači taj moment ne. kad on ne. već je, ne. ona će uđe prije tebe. Da. Hence, zašto ja provjeravam stvari... Absolutno. Tvari, ja, sobe, nisam, ja nisam rumuare. doma, dok nisam doma, i još 45 sekundi uzeo da provjerim svaki kut stana. Tek kad to provjerim, onda sam, aha, sad sam doma. Sad je kao, okej. Okay. Da. Mislim, što se dogodi u trenutku ako neko je tu... E, to otu, nisam, kad bi se znalo, bilo bi super. Nisam razmišljao tako daleko, ne tako ne da... Ne znam Mislim, uvijek ulazim sa bokserom u ruci. <laughs> sa pištoljem, da barem, iskreno, ne. ali okej. Okay. Uh, znači, ovako, on sad vidi, okej, okay, Kevin, i sad on malo paničori i, hmm. i sad govori njima. Mislim, on je već tu. Aha, okej. Okay. Znači, sam... on je unutra i oni <laughs> <Okay>. dolaze unutra. <laughs> Jer se mislio kao, ono, skriva se, <laughs> znaš ono, u, u filmovima kada se roditelji svađaju pa onda djeca su, ono, gore na stepenicama pa gledaju kroz ogradu, <laughs> da i on tako isto gore, onda gledaju, kroz... oh, fuck, Kevin, <laughs> me. Ne, on mm. kaže, ok, fuck, on već da. sam tu, tako da idemo, let's go with it. Okay. I reče nima kao da je bjegunac, mm -hmm. da je tražen u Kaliforniji, okay. znači, šta priča ako prošli put, i da će samo on uzeti pare i auto i da ide ča, znači, vezat će mm. ih zato što želi da... Mm da, da dobije head start, da mislim, siguran. da oni da. ne zazovu policiju čim on, čim on otiđe ča. Jasno. On je natjerao Kevina da zaveže svoju sestru okay. i onda je on Kevina zavezao u drugoj sobi, znači oni su u odvojenim sobama sada. Okay. I umeđu vremena, znači on se vrati na nju zato što njega boli kurac za Kevina da. i ne želi ništa sve za njega. Mm -hmm. Međutim, dok je on sa Ketrin uh -huh. Kevin se iskoprca iz tih Wow. Iz tog užeta gospodin, čime ga već... Gospodin Biti, radim kao boy scout, znam veza čvorove, kej. Okay. Kaj mm. ne mreš zavežati normalnu osobu, to barem nije teško. Oh my god, Uglavnom, moja se iskupiti to. It's, it's your thing, kao, nemoj me treba bi znat zavezat. Ne znam, možda je Kevin bio jednostavno predobar u tome. U izvezivanju. U tome da želi preživjet' ono i da mu je sestra tu jebate mm, dobro, pa ono možda... Istina, to je važan element. Ja, <laughs> mislim. <zanim. laughs> koliko želiš preživjeti. Kevin samo ono u druge sobi. A znaš šta, this is fine. Proći, će proći će brzo, na. da. <laughs> ne, uglavnom, on se iz tih, mm. iz toga. Bravo, Kevin. Denis to skonta i dođe i upuca ga, jer mu pišlo sa sobom, upuca ga u glavu, okej? I konta, okej, ništa, idemo sad dalje. Vrati se na Catherine. Ona se Isto Catherine paničari, jer ona se on, je, on je upravo, čula, on je upravo čula komešanje, on koji odlazi, pucanj i onda mir. Da. <laughs> to je mm, not good. Ona se ful pokušava borit, Aha. znači ona se pokušava isto iskoprca, bla bla i on tu sad s njome se, jeli, bavi i čuje iz druge sobe da, da Kevin nije mrtav još. Oh, okej. Okej, i vrati se i upuca ga još jednom, jednom u glavu. Uh. I ona se opet vrati na, na Catherine i fuck, ja, o, ova ženska se cijelo vrijeme, mislim, ne mogu s njome ovako. Da. Ja, ja, ne mogu raditi pod ovakvim uvjetima. Mislim, Emi, em ovaj čovjek dođe ovdje, ne najavljen. em ja sad tu moram Uvucam iz jednog drugog... dva puta, so... on je još živi, to je Zna, s jednom on je još živi. Znaš koliko meci koštaju? Ja ne mogu raditi u ovakvim uvjetima. I uzme nož izbode mm. iz bode 11 puta. Pa je dve rekao kao, mm, kasnije kao rekao, mm, nije mi se to svidilo kao. To, to bodenje noža, to mi baš nije, it's not my thing. I doslovno nikad više nije koristio nož. Ok. Jer on je volio davit a man of his word, tako da... Malo staješ na njegovu stranu već u ovom epizodu, ali ok. Želim reći, gledaj, kada znaš da nešto nije za tebe, onda znaš. Umeđu vremenu, on čuje sada opet da se nešto događa tamo gdje je Kevin. Oho, pogodite ko je to! Opa, znači Kevin dva puta ubucan u glavu, još uvijek živ i lik iste čiskuće. Pobigne. Na, ne, ja, ne. V tem trenutku bi ja mislil, ok, ne, ov, oni so vampiri. Velik <laughs> kurast. Ne, ker ko je možnost, da nekdo dva puta upočasniš življenje. Doslovno, ovu, ko film je, bo te nekdo, znaš, da ne. Ono šestokrat ne bo upočasnil, v glavnem to bo The Bad Guy. Ja, doslovno bi rekel, ok, ne, tukaj. nešto nadnaravno se ovo kao ja odlazim. E, Kevin je otišao mm. i izišao van je vanka i zaustavio neke ljudi, uglavnom oni su zvali policiju. Zamisli njih, ono, izlazite liko je dva Zavim puta u glavu i zaustavljate nasred ceste. Strava. Završi. On, Deni sada unutra zna da, ok, ovaj pošao vanka, mislim, sranje, totalno mm. sranje, on je nju sad izbio ovdje, ona je još uvijek zapravo bila živa tada, ali... Čekaj, samo malo, Denis je još uvijek unutra kad da, on je on izašao van. Jer on je pobjegao, znači Kevin je pobjegao i išao traži da. pomoć. I oni su zvali hitnu i zvali su policiju. Okay. Ke, uh, De Denis su unutra kao mm. paničari i kao ok, fak, mora se sad izgubiti naravno. Da. Što napraviti? Ili mi sebe upucat? <laughs> da se čini da kao netko. Uzme ključeve od, od njeznog auta i kao pokuša upaliti auto, pokuša pokrenuti se s tim. In ne uspe. Ne uspe, ne zna zna. Morda so mu on trezuti vse ruke. Pum, <tip> Samo greš <ideš>, pokušaj vodo. <tip> Kaj je on uspel? Kako je on uspel toliko, ko biti uspešen, po navadi? Ampak kako je uspel toliko sreče? E, nekoga imati? je odoslugled. <tip> <tip> se boga. In sa prvima. je imao ono kao, mislim, kriva procjena, otac da. bio doma, kao to ga je moglo sjeba totalno. Da. Ovo totalni sjeb na, svakoj, na svakom koraku njegovog plana. Da. Kako jebate, ne, koliko, su... koliko, sreće, koliko sreće čovjek Više može Više sreće nego pameti. To je definitivno istina. On je, fu, znači on je parkirao tipa neđe nekoliko blokova dalje. Pa, I onda on nakraju na ono mora trča dotle, doslovno trče je do auta i je ča. Ajoj. Catherine je nažalost u bolnici umrla, mm -hmm. stigla do bolnice ili umrla, ali Kevin je preživio. Okay. On je lik je živ sada, živ, Da, da. I ono super izgleda, mislim, normalan je skužiš. Mislim, s obzirom da je imao dva metka u faci, bilo što je super izgleda. Ne, ali stvarno, ono, skroz normalno. ne, ne, mislim, ne kod normalna osoba, da. da, da. Uh, I sada, Kevin je kao pisao na neki način, Denis, mm. Sa i sad ono će napraviti nekakav politijski skeč. E, pa skeč. Mm. Mislim, šta? Je li sličan? Isti. M znači, ja... Mako gledam to i to je ono, valjda možda ne znam zato što je fotokopirano toliko tisuća puta. On Aha. ne vidi se ništa, ništa se ne vidi. Ali Denis je rekao kao, mm, izgledao izgleda kao dosta ko ja. Kao malo se tu, malo mu je bilo ono opa. Aha, kao aura ta je bila moja. Možda bi, možda nešto kao bude on od toga. Je, On je kao u tom trenutku, mislim taj fotorobot je izašao van, je mm -hmm. ono u javnosti. Da, da. Ali on je u tom trenutku bio kao ufak, možda bi, bi Da, mojli... kao ono, dosta ovo sliči meni, pak. Okay. Dobro. Ali dobro, i sad on cijelo vrijeme sluša radio, gleda vijesti, mm. čita vijesti, sve, mm. da, da vidio će nešto čut o mm. njemu. Ali nisu baš nešto previše pretjerani niti ko rekao, aha, imamo sjedisku gubojci, razumiješ? Da, I... je Kevin rekao kao, aha, ne, on je rekao da je pobjegao iz zatvora, da je bjegunac, da želi naše pare, da želi otići, bla, bla, Da, moguće. I, onda I oni u osnovom traže... U emo, znači nije joj zadavio, nego izbonožio. Da, plus on je bilo ono, Četvero ljudi, baš ono, grusom, a, a i za, tu, za to ubojstvo nisu ni znali da je on sebe predstavio kao izbjeglicu, izbj, kao od nekoga koji je pobjegao, da je, da, dovoljno drugiče stvari. Međutim, što se dogodi, mm? troje ljudi Dobro. su priznali, kao focijali, su priznali Aha. ubojstva o Tero, ove, ove, ove familije, prve, okay. oni su rekli kao mi smo to napravili. Troje ljudi kao grupica ili, ja mislim, ili zasebno da. troje ne, ljudi? ne, ne, ne. Okej. Okay. Zato što je uglavnom bilo još neko i tako dalje. Uglavnom troje ljudi je krivo priznalo Ok? da su oni krivi za to. I to je denicu bilo kao molim. Vi ćete se kitit moj imperijem. Aha, nije bio... Je debilčina jedna. Je... Je... Umjesto da dođe i kaže kao hvala Bože. Ne, ne, njegov ego, njegova arogancija da, je, bilo je samo ono unmatched je, Ja sam ovo savršeno isplanirao i onda totalno sjebao <laughs> sve što sam mogao sjebati, a ne oni. Kako da. se oni usuđuju? Samo ja nesposoban kao jedna osoba sam mogao ovo napraviti. Šta bi ti stroje, ljudi? Ne, ne, on znači reći ok, idemo ovako, ring, ring, uh, novine, which is Ring, ring, ring. Uh, halo, novine, <laughs> ovdje novinar. <laughs> <laughs> uh, Par, gospodine, maknite slušalicu iz usta, sad odmah, sve iz početka, halo Ne, okoliko pođete, u gradsku knjižnicu, na drugome katu, Dobro. u knjizi koja se zove, zapišete, imate, samo, li, imate uh, li penkalu? Evo, samo malo da nađem negdje, a oh novinar nigdje ima, nigdje ma, kebiske ma slu, te, Ja moram vam ovo odmah uh, reći, bitno je jako Evo, ne, ne, samo malo, evo, sad ću, uh, ej! Daj mi carry Evo. <laughs> uh, ok, da, uh, šta ste rekli, gradska knjižnica, drugi uh, kat? Molim vas. Mm, drugi kat. <laughs> da, knjiga? Knjiga se zove. Samo zašto je ovo zapisujem? Nisam... E, zato što, kako se zove knjiga, malo se čudno zove, pa... Da, ali zašto znati. zapisujem ime knjige? Da znate, nač, u njoj pismo sam ostavio. Ali, u gradskoj... Mislim, samo postoji... poslušajte, slušaj! Ali postoji pošta za... Bim, bim, bim. Your call is about to be finished. You have no more money. A, Slušajte, moram vam samo reći. A stavi 25 lipa još. Zove se knjiga Applied mm -hmm. Engineering mm -hmm. Mechanics mm -hmm. A, Zvuči Zvuči dosadno malo, ali... Jako je dosadno. Ali ono što ćeš da znači unutra neće uh -huh. biti nemalo dosadno. Pa ne znam, pri, prepostavljam da pričaju bi, o Applied... Pi, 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 pi. Okay, prekrasno. Insin. Uglavnom, uh, oni su stvarno pošli su u, su u tu gradsku knjižnicu na drugi kat i našli su u toj knjizi na kojoj on rekao stvarno. Su pismo, u pismu piše kao troje ljudi je pokušalo uzeti kredit za ovo što sam ja napravio. To nije troje ljudi napravio, to sam ja sam napravio. Uh, znači, hello. Okay. I rekao je doslovno što se dogodilo kako izgleda Crime scene, znači što je napravio. Aha, aha. I neke su to da stvari, naravno, koje ljudi nisu znali osima. bilo javnosti. Ko... Mora biti samo okay, okay. koji zna, full grafički neki opis, o malo isto, sa što mislim odvratno. I također onda sada spominje kao da on ima čudovište i on ima taj neki faktor X u sebi. Se bože. E, faktor, faktor X. X to je ono što uh, profesor Utonijan uh, strga pa onda napravi Powerpuff Girls to ono je ono što i... samen kao li mislim su... mislim što ne <laughs> ono što je Liam Payne definitivno prvi ima od One Directiona uh, jebote mislim... da i sad on s tim nekim kao faktorom x znači to me tako uh -huh. fakeg nervira i tim nekim čudovištem <laughs> kaj... koji sorry samo si ga zamišljam sad sa ovim disanjem kako dolazi tamo na <laughs> Britain's Got Talent izbjero je dobro pjevaču kamo najlu Eileen. Zašto si tako naglasio to? <laughs> It's come on Eileen, nije kam onaj Eileen. Uh, ne znam, ja tako, Oj, ne, ne pro, ja tako nisam protumačio tu pjesmu. Isu, okay. se ne mogu, ja, samo polo napamjeti. Ne, nije, ne, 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 nije. Da, kao na liniji kao fora općenito. kao... je sve da ti sada ovo to pa ja na pamet, baš u ovom momentu kad koju... on doslovno svršava na mrtvilju. Da, tjelju. kao koju pjesmu čeli. Bravo, jako dobro. Thanks, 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 thanks. Kako da radimo Moč. ovo praktički za život. Oh my god. E, dakle, on je rekao kao da to neko čudovište njega kontrolira. Kao, u, ko će biti sljedeći? Ja ne znam, ali on je, ono zna. To o, mm -hmm. o, kao ta, o, taj neki... To neko čudovište je odabralo već sljedeću On je naš kako me nervira. S jedne strane kao full želi preuzeti za, za ubojstva kredit, ali sa druge da. strane već kod da se nekako odgurava od toga kao nisam ja, to je moja šalma. Da, da. Ali to kurac. je zato što ova, ova žena koja je pisala ovu knjigu je baš rekla kao da je, da je to zato što on želi kao, aha, to je nešto misteriozno mi ne, ne razumijemo to. I ono kao, A -a. ako to mi ne kontamo, ne možemo to skužit onda on u biti onda u biti kao on misteriozan i to je kao zanimljivo. Mm -hmm. A ako se može nešto sve na neki pravi razlog zašto on to radi, Aha. da je bolestan ili da znaš on da. tako neke stvari. Onda je već svijetovno on i A on je samo htio biti poseban. Mm -hmm. On je cijelo vrijeme tražio taj fucking attention. Mrzim ga. Uglavnom, također je napisao pismo kao kod za mene će biti BTK.

I ne zna, jebao vam se, bajde Kai? Okay. Uh, kaj? Ne, je li to kao namjerno to? Da. Kao to su sise. Da. I to je kao... Da, tijelo. I onda je to kao B, i K. Da. To je... to je... To je liko ono, neko iz osnovne škole, neću reći ni srednje škole, ne, nego to je osnovne baš, škole. To je baš osnovna škola. To je baš kao, ja si idem radit gamer nickname na League of Legends i onda ću kao napraviti si znak za to se kako jadno. I tako. To je baš jadno. I je cringe, evo za je baš ja, Stavit ćemo definitivno ovo na Instagram zato ne, što ovaj, je ovo... Ne, ovaj, do, doslovno ovaj crtež koji sad napravila, da. Aha, okay. Da, znači no, na, također novine nisu ni iz... iz... <laughs> novine dobiju ovo i kao Cringe, ono, <laughs> <laughs> meni neugodno ovo <laughs> Ja ovo ne bi... Kao ovo su sigurno... Ovo sigurno nije točno. Kao ovo je dijete neko napisalo jer nas želi zajebavati. Kao nema šanse da je ovo odrasli čovjek koji je ubio nekoga napravio. Da, da. I sada novinari su naravno pričali sa policijom i oni su svi rekli kao nećemo ovo objavljivati, uopće uh. ne žele širiti pani. <laughs> jer je tako cringe. <laughs> <Da. laughs> Niko nam neće vjerovati. <laughs> oh my god, sigurno objaviti, neugodno. Tako da, znači, neće objaviti, ok. Uh. Sada... U, uh, ali to njega, ja imam feeling da bi to njega nerviralo masu. I možda da ste dobar feeling, mislim, zato što je to ni debil. Ali, to ćemo kasnije... <laughs> ok, kasnije ćemo doći do hmm. toga, jer on, ovaj sada, znači to je bilo 74. Okay. Sad, na primjer, dvije, tri godine <laughs> iza, <na primjer. laughs> on živi u Park city -u, to je jedan dio Vićite, okay, okay. jedno predgrađe. I uh, on ništa znači ne, ne, komunicira, s njim, nema korespondencije, nema ničega, znači ne, on je aktivan već dvije, tri godine. Ok, zanimljivo, to je malo drugčije. On kao, kao ono, pa dobro, možda je, tipa može biti u zatvoru, možda je umro, možda se preselio, možda se nešto dogodilo, nemaju pojma. Da, no. možda, je, možda je dobio kod nešto od toga koliko je cringe bilo ovo što je napisao. Da, možda je bilo nebog, ja je zašto ne, zašto nisu objavili, pa ono, oh, fuck oke. Okay, onda, onda kad pošalješ poruku pa si sina, ovo e, je sin, Pa novinari su ubacili da. masovni sin, ja oh, fuck, fuck, fuck jel sam Oh, ja, znam, znam, je bil preveč. Mislil sem, da bi to na bratovice. <laughs> kot biti, ki je bilo dovolj, da nisotrofi, ne vem. Skompeti bi enako in brez bratovice. Bog, kot bratovice. Jaz ja se, ja se nadam, da bo bilo neugodno, nekako znam, da ni. Ne, manj, da ni enelik debi. Ampak, okej, okay, znači, mm. uh, on sedaj že ima familijo, okej, okay, on je dobio, mislim, da prosi na dobijo. Mm. I također ima, pazi, pazi koji posao ima mm -hmm. u security uh, firmi. Mm, okay. Znači, on je doslovno supervisor. Aha. Znači, on supervizira instalacije kao... Uh, security sistema, mm -hmm. recimo alarma i tako tih pizda materina, okay. što je super jer onda on ide od, od kuće do da. kuće. I zna kako I di zna. ljudi stavljaju alarm, kako ih stavljaju, kako funkcioniraju, kako, kako ih najbolje... Kako im kuće izgleda, kuda možeš ući, kuda... Da. Mislim, I također i u tom vremenu ljudima prpo po ladicama ah. i krao bi tipa neke gačice ili nešto tako Uf. kao to. Da, znači nije još u tom trenutku nije ubio više, sada mislim kao tih par godina. Um. Ali je radio svakako te stvari. Imate alarm možda u spavaćoj sobi? Ne ne, kako, imamo na vratima, to je dolje u prizemlju. Pa da, ali gore isto, jel imate... Ne, što <laughs> je u ovim ladicama? Ne pri... molim, molim presunite mi ladicama. Ne, vi pođete dole. Da. i recite mi dal da li čujete ovo. Ali gore nema nikakvog... Ne, ne, samo da, da li vi čujete... Vi slušate, vi ne znate Jer s kim vi... imate posla. Istina. Mislim, kao... Ja znam. Možda. Ja znam. <laughs> ali zamislite evo da ja upadam. I ja ću sad otvoriti zatvoriti prozor, pa mi vi dolje recite da li to čujete. <laughs> Ali kako to ima smisla? No, tvoje sa... tvoj ladicu prvo kažu slučajno. No. <laughs> Što, ladicu, ne, mislim prozor. Pro, po... prozor ladični pro, prozor, ladicu. Da. Ja zovem to kao ladica. <laughs> ladica. Jer su to ladice, to, <laughs> to, su ladice u naši živote. Ajde dolje. E <laughs> sad, znači, dolaz, dolazimo do 77. godine. U trećem mjesecu. Odlično. Ovo je užas. Aha, ok, nije odlično. <laughs> 77. E. godina kad su originalni Star Wars izašli. Znači ovako, on je imao jedan projekt, ah, projekt je. Project Green, ok, zeleni projekt. Ok, stani. U Jeli, jednoj kući. Je ima nikakvog razloga zašto je nazvan ne. Green. Znam, ne, nisu, ne znam, ne znam sve detalje. Znači, nije Ni, da se me briga iskreno. Osoba preziva Green ili nešto. Ne, sigurno ne. <laughs> Ako išta možemo se 100% posto kladiti da. da se nitko ne preziva ne, Green ne, koji je povezan sa Project Green. Ne, znači imao je taj neki projekt koji je bila mm. jedna kuća. Međutim, to mu je propalo. Jer je valjda došao tamo, oni nisu bili tu. Mm. I ona je išla dalje niz ulicu. Znači, on je pikirao prvo jednu. Okay. Za koji imao plan, za koji je možda napravio neki stoking bla bla. Znači, da ovaj projekt totalno druga stvar od onoga što je... I onda je rekao, dobro, bolje me briga, idem ja dalje. Okay. U drugu opet ista stvar. Nema znači, nema sreće, da. On je zabrao praznik neki. <laughs> I pazi ovo, užas. Znači, ona ide niz ulicu i sretne jednog dječaka. On ima šest godina, zove se Steve. Ok. On, ovo se su njegove riječi. Mm. on sigurno, on mora ima mater doma. <laughs> I rekao je kao, ovo je kao jednostavno bila jedna prilika koju ja nisam mogu prepustiti, Kao to mu se tako dogodilo, kao on imao priliku. Aha. Ja, Evo ti pas, E uh, sad ovako, što je se dogodilo, od tog malog dječaka mama je bila bolesna i ona je bila doma. I on mhm. je išao sam do butige, tipa doslovno nizulicu, samo kupit no. juhu. A can of soup. Prestrašno. I on je njega zaustavio na putu, Denis, mm. i pokazao mu sliku nekog neko žene i djeteta i rekao kao, jer ti njih znaš, kao, znaš i ko je ovo? Uh -huh. Kao, valja traži ih ili ne znam. I mali okay. kaže on nema pojma, ok I mali kaže da za 15 minuta je on došao na vrata, isti čovjek. Uh -huh. On je otvorio vrata, kaže, isti čovjek. Samo je došao, ušao je odmah u kuću. Oh ugasio televiziju, spustio rolete. Skripi, skri skri nikako. pištolj, tada. Znači, mater je bila bolesna, njih je bilo nekoliko djece, ne znam, dvoje ili troje. I zatvorio je djecu u banju. Dobro. stavio deku i igračke i zatvorio ih u banju, ali je stavio, znači to je bilo odmah kraj sobe. Tako da su ta vrata bila... Od sobe, kužiš. Aha, kao kuponica je bila, kao master kupolnica, Tako u sklopu sobe. Je. I stavio Ajoj. je, i stavio je krevet uz vrata. Gu, gurno je krevet na vrata od A, od banje. Dobro. I ona je taj, taj mali Steve, mislim čovjek, on je živ sada. Okay. Uh, on je pričao dokumentarcu, rekao da on vidio neke stvari kroz da je malo bilo, ono da se malo moglo vidjeti. Ajoj, ne. I uglavnom Denis nju zavezo za krevet, zadavio je tu i kaže Steve kao kad je otišao čau, da. Pro, ono probio vrata kao kad je on pošao i uspio je otvoriti vrata Evo. i kaže da se samo vidi oh, se da se sjeća kao samo te scene svoje majke koja leži face down na krevetu Ajde. sa užetom oko vrata oh. mrtva i lik je totalno imao full problema na ono kasnije u životu ne, mislim no naravno. Ono, totalno je u kurcu još uvijek on govori ono još uvijek se kao it will never go away kao taj taj moment užas ne to je baš Mislim, ne možeš ništa napraviti da izbaciš to ne. iz glave. Ikada. Više djece je bilo. Jel to znači da je on sa kao šest godina bio najstariji? Ne znam. Ali rekli su... Uh, negdje sam isto čula da pročitala da je... Da je on rekao da je namiravo i njih ubiti. Okay. Ali valjda je zazvonio telefon, nešto dogodilo. On je uglavnom kao s konta... Ah, fuck, mogu bi neko doći. Jer to sve mislim usred bila dana. Da. I kao, okej, okay, otišao je ča. Ali naravno, isto je nju isto uvjerio da će pustit, rekao je da, da surađuje, da će pustit. Naravno, žena koja ima djecu će sve napraviti. Ono, Konta, da, on je došao silovat, mislim, da. sve no, užas. Da, ali kao da zaštitiš djecu, da svi preži, kao sve ćeš napraviti. Da. Ha. Tako da, to mi je baš ono, još kad sjetim tog, tog lika izdakle, znaš ako grozno, baš užas. Uglavnom, sada policija kao Konta, aha, ovo bi ipak moglo biti povezano mm -hmm. sa BTK-om, što vezana za krevet uh, stavio je spavačicu i vrećicu preko glave. Aha. Tako da ono, i Isto, kao je, i prije, on, da. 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 Da vidimo, bind, je, da, je, to imamo, ček. torture, Ha, da, mislim, gušio je, to je dosta torture. I kill, mrtve, da. Da. Ček, ček, ček. I također je ostalo, znači, on je opet tu, i on je tu drko i opet je svršio. Uh. I bila je sperma na ne njezinu nekakvoj spavačici. Ali nema, on njih nije nikad silovo. Da. I ona ono kasnije kao ga je pitala ova Catherine koja je rodila uh, knjigu kako to, mislim, šta, ono, šta se mm. tu dogodilo. On kao, ne, ne, kao to mi je, to mi je bilo kao tumač, kao pre, o predaleko. O Zamisli! So, o... Dobro, dobro, je, dobro je zaznati da moral još uvijek postoji. vertikala, Strašno. on točno zna što se da. može, što se ne da. može. Cilako, wow, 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 wow samo malo. Pa, nisam ne bi, ja takav čovjek. Ne bi ja nikada. Uža, znači kako... Sad Znači to je bilo 77. Sada dolazimo ima ista godina. Okay. U 12. Znači, mjesecu. Uzeo pauzu od par godina i mm -hmm. onda dum, onda dum, opet dum. malo bam bam i mm. hmm. onda ćemo dalje vidjeti. Uh, Dobro. Nancy Fox se zove cura. Uh cool, -huh. Hul, On, cool ime. Da, jako, cool Ime. Uh, on opet uči, njezinu rutinu, zna gdje radi, bla, bla. Ona je tako, pošto je to neko božično doma, pred božično uh -huh. doba, onda je ona uzela nekakav kao second job da radi u, znaš uh, kako često ra traže pojačanje mm, radne snage, na, zato što si kupuju poklone. Yes. I on bi ti tipa tamo došao. I ona je bila Djed Mraz, kao glumila Ona je, je bila elf. <laughs> ne, šta ne Cute. znam. Ma ne znam, to sam izmislila. Izmislila sam je. Uh, I on, on se nekad pravio da ide tamo kao kupiti nešto, čisto tako ah. da bude okolo nje i da ima interakciju s njom. <glie> Katastrofa. Ali mislim, to kako mi znamo kako on izgleda, kako se čini, <glie> da. toliko ljudi ima takvih oko nas, znaš ono, mislim, ne bi reći ono jebote ovaj lik je takav manijak. Da, doslovno. A mm, Šta je, sorry, jel se zna tipa gdje je radila, kako bi bio dučan? <laughs> Zamišljam da je nešto totalno off-brand, što uopće nema smisla da je on tamo. Naprimjer. Tipa, ne znam, ono, pelene, kao stvari za djecu i to je kao, <laughs> i on stalno tamo i kao, a vi imate djecu? Ma da, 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 apsolutno, treba mi još jedna kolica mi trebaju ili nešto. Mislim, je još bio tam mladi imao je. Ima to bi čak bilo okej. Okay. Ali, on, okej, okay, onda nešto što Lock kupuje... Primer. Što je, loži, probaj opet. Nešto što kupuje puno toga, jer naravno da dolazi samo gledat, nego stalno kupuje novo i novo. Ne, on ne kupuje. Pa ne, neće on bez debaca pare. No, pa ne. nego koga će sad ubiti, uglavnom. Ovo, ovo je samo savršen plan nekoga koga će upiti. Ne, ovo je savršen plan, da. Samo dolazi i svaki dan gledaj svječe samo gleda, ono ovako, ovako, dira stvari, samo nju gleda. <laughs> dira stvari. Da, kao... Mm, da, mm, zanimljivo, koja kako, tekstura. Okej. Okay. Znači, šta je on napravio? On je provalio u njen stan, okay. je. Mm -hmm. Opet imamo taj element čekanja. Weird. I ona je ušla mm -hmm. i vidla ga je. <laughs> Zato jer je on ono i, iza zastora, tako da mu noge vire. <laughs> Kod djeca koja ne zna se sakriti u skrivača. Na što iskreno, da i to vidi bilo mi stravično. Mislim kao bilo mi <laughs> no. kao št, ne, što, ne, ne, sigurno ne smije. Kao, kao uzme onu uh, lampshade od lampe i samo stavi preko glave. tako da ga full vidiš, ali samo kao o, i stoji u kutu. <laughs> I dalje bi bilo stravično. Ne, apsolutno. <laughs> to, bi bilo... <laughs> to se neće promijeniti. I glavnom ona ga vidla i pitala kao što hoćeš ti? Bedes. Cool. Jako cool. Obožao Nancy. Uh -huh. I on je rekao, pazi <laughs> ne, ovo će biti nešto tako cringe. A joj, ti tvoju dušu ne, ne, ne. nešto tako. <laughs> ne, on je rekao, I'm a strange dude. Ne. <laughs> ne, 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 ne. Molim? Da. I'm a weirdo. <laughs> I'm a strange dude. Zamišljam ga da ovak sjedi, kao sa laktom iznad. <laughs> I sam kao, I'm a strange dude. Ja je kao, da, <laughs> vidim. <laughs> Što nisi ti onaj lik koji dolazi u moj dučani dira stvari? Ono, ne, Denise. <laughs> Što radiš tu? <laughs> Što nisi, sutra imamo popus. Možda konačno kupiš nešto. <laughs> Uglavnom, on je rekao kao da on želi raditi s njome neke stvari Aha. i da ako surađuje, kao, pustit će, Aha. kao, bit će sve okej. Okay. Znači, opet ista priča. gingerbread house ili dekorirati <laughs> božišno druce ili neki kurac. <laughs> <laughs> Sad po njegovom uh -huh. on, Ona je zapala cigar Čak on je kao dopustio Da zapali cigar. Cool I su kao čak malo pričali Jer je bila valjda Kao ful je bila nervozna Aha, no, dobro, da. To the roof uh, Zapala je cigar I on je kao s njome tu bio oni su tu pričali uh -huh. I onda ovo je Kod njegovih Mislim on ima jako On je jako teatričan <sighs> da, da ne Uzmimo Let's take this with a grain of salt Da uh, Zaključili su da možda Mu nećemo baš vjerovati na sve I rekao je da ona je rekla kao Let's get this over with okay. Isto badass. Ako je full badass, da. ali kažem, ne znam okay. On ju je, isto kao i inače, znači zadavio je, njezi, na njezu spavačici su naše spermu, znači on osto postavlja, on svugdje se i samo ostavlja to. ja u a, Ali što je najbolje, on je kasnije rekao kao, ja sam se full trudio zbog forenzike, kao a nikad nisam ostavljao otiske. Oh. <laughs> A, sam išao oh, to ba, potpuno, potpuno, gol, potpuno gol sa rukavicama i samo svršao. Oh. I u čarapama. <laughs> Kao da nas vangamo ne ni otiske mm. na, na, nogama. Mislim, šta? A what? Ko je nula mozga? Mislim, znam da tada nije bio DNA, ali brate mini, alo? Pa, razmisli. Doslovno. Da. Mislim, to, ako ih gdje DNA, ono, to bi ti vela prvo palo da. na pamet. Koji debil. <laughs> palo na pamet. Nadam se da ne. Uglavnom, uh, on je isto tako prošao kroz jedne stvari, ukrio neke stvari, tipa spavači tako nešto do ono, tako neke tokene, no. Jeli. I također, ovdje mu je sve išlo po planu, konačno, i Tako da mu je ovo bio najdraži projekt. Oh, zato jer je prvi koji nije sjebao. Da. da. nije bilo netko, nekoga ko ga je ostavio. Da. Ili nešto da se sjebalo. Ili... I pazi ovo, onda je rekao, aha, fuck, ovo je bilo full dobro i mm -hmm. ja ovo želim s nekim podijeliti. Mislim, ja. ja. ovo ne mogu s nekim podijeliti. Ja želim to. Mislim, tu, tu opet moram reći same jer kao ja apsolutno čim se nešto dobro, to, da. dobro desi ili nešto onako kao še, naravno da želiš podijeliti kao. Ne, apsolutno. No. U tom smislu. Mm. Pošto je stvar tako malo čudne prirode, onda baš nije mogao sa ljudima podijeliti. Kako, kako misliš? Pa ne, to je neko moje mišljenje. Uh, I uglavnom, on je napravio anonimni poziv policiji. Mm. I to Za neke govornice. Naravno. Okay. Zamišljeno. Odmah nakon ubojstva. Je došel ispred nje. Prvo. Oke, je še vedno gol. Govornica. Sam u čara, pa ma je i rokavica. Oke, sad ćemo mi. In vako policijo je rekel: Dogodilo se ubojstvo v toj in toj ulici, žrtve je Nancy Fox. Uh -huh. Ajkao, aludira na to, da je on. tu napravio Aha, i da. ona je spustio slušalicu kao bacio slušalicu. Navodno no, kad da su oni još... došli da je doslovno denglala, naš ono cool e. Doslo... Da, da, Ono ima. On, on, je još ostao tamo neko vrijeme i onda kad je čuo policiju da dolazi <laughs> samo onako ju malo pogurnula. Tako da onak, da, da. Ovo će dobro izgledati u dokumentarcu kad snime. Prestrašno, to niko je dramatičan za popizdic, užas. I onda je kasnije rekao kao da je malo požalio, Aha. zašto je nazvao i reskonto, fuck, oni će sada čut moj glas, možda ja nekog prepoznao. <laughs> Mislim, Da, da neko, neko u policiji tenis? Pa ne, šta tebi, pa mogu, mogu evo te staviti to, pusti to uh, Na vijesti, ljudima. Malo, da, a pa to su rodili. Ne, jasno. I ona kao je slučajno čuo i neko bi ga mogao prepoznat da su barem to napravili, ali ne. Također, moram reći da jedno od ovih kuća, nisam sigurna kad i gdje, mm -hmm. ali u jedno od ovih kuća kad je ušao, kad je tako nekoga čekao, mm -hmm. pa ta osoba nije došla, on je doslovno čekao žensku, ne znam, satima i ona nije dola doma, doma, ima drugog posla i on je popizio s nervosti se pošao ča. Nije mu se dalo. I onda, pazi ovo, uzeo ti neke njezne stvari, neke, ne znam, gačice, pizde materne i poslao je na adresu njezne stvari i neku poemu, neku pjesmu. Po, sa, ta, sa ovakvim gađenjem nisam čuo riječ poema od onako državne mature poemu. O, Ana, kao zašto je nisi pojavila. Vrlo prljavo kazalište, ako ćemo iskreni biti. o, Ana, tu go moji dan. <laughs> o, oh, wow, biti to <laughs> Zamis zamisli to. E, eh, Sjediš doma, dolazi ti pošta, misliš da je Asus koji si naručio. I zato ti dolazi neka odvratna kuverta, vjerojatno onak zmaz zmazano. Zamišljam zmazano onako kao da ima kapljice po sebi koje su... Izamo otvaraš i unutra su tvoje stvari, koje, aha, tražio sam ovo. Strava. I poema. Znači, ne bi, znači, sljedeće sekunde bi se odselila. Dos, samo sve i kao. U ja drugi da grad. Da, ne. Drug, U drugu državu. Da, hvala, doviđenja. Ja mijenjam ime. Apsolutno, znači, strava, strava, strava. Zamislim. E sad ovako, on je pos. znači, on je sada htio, ful, znači, ono kao rekoj policiji, to, to je pozivali. To to bilo dosta. I sad idemo, krećemo. Pošalje pismo Cake TV, znači Cake TV, K a K E, nije, to okay. Ali Mislim kao... i dalje zvuči. A da je, mislim TV, okay. TV. To je za kulin kulinarski, kulinarski. <laughs> Dobro, uglavnom, uh, mm. on je znači napisao njima pismo, ima posto okay. i uh, Kako je jel se zna tipa kako je izabrao njih? Od svih ljudi. Zato što je kao gledao taj channel kad je bio, to je neki lokalni kanal, uglavnom. On sada njima šalje pismo u kojima piše o on, Nancy, ok, mm. i kao, oni sad to napravio, i pazi ovo, tri arrogantan od kao, koliko ljudi ja moram ubit prije no. nego što, ja, prije nego što mi ime bude objavljeno u uh, novinama ili, ili, da dobije nekako nacionalno priznanje. Nacionalno priznanje. Kao national Nacionalno da. priznanje. Nacionalno priznanje. Oćeš na view doći kod doktora Fi, na opru opra ima kao Isus šta Kao š... no, sve bi trebalo reći a da a, ovod, a, a bit da, bit da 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 to a to, okay. to je to je ne zna da bi ti ke odlično bravo bit okay. mislim okay. da, da. kako pametan ima Absolut. tako super one da, da, Projekte. projekti se <laughs> <u, u>, <laughs> kako podpisa. i ona ja treba nam reklamnu kampanju raditi. Podpisi radit. se <laughs> i ovako, i onda uh -huh. napisao je kao listu imena ljudi koji je ubio, dotad. Okay. Ono, da za svakoga dobije recognition, ok. Uh -huh. In također, opet neko poemu. <laughs> Od vse potrebno. Osebe car package, cijeli. O oh, Dead to Nancy. Uh -huh. Kot neka pesma ima o Dead bla bla. Uh -huh. Kot samo je prepisal, kot neko. Ono, samo je premenil neke riječi. Aha. Oh, znači, še je plagiator. In sketch. koji je na crtu u Nancy, mislim, Aha, jel, posto, jel se može vidjeti taj skeč? Ili je to samo kao... A, Ja sam u dokumentarcu vidla, sad ne znam je okay. li to bilo stvarno ili su to kao kasnije stavili da bi... Rekrirali, eh. nešto, okej. Okay. Jel, ja, mislim, jel dobro izgledalo? Ali ženska je rekla doslovno kao da je izgledalo kao da je on doslovno sjeo i na u tom trenutku. Što mi ne bi čudilo. Mislim, on je dosta <laughs> nis ono stick figure samo onako. ne, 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 baš ono... Uglavnom tu još potpiše se BTK, ali također reče a joj. E ovo je sad meni vjero, to mislim nije najgore svega naravno, ali okay. mislim to neki cringe moment kada on <laughs> a, kada on želi njima predložiti imena za sebe. Znači ovako, kao, to je, morate, znači, to je okay. najadn... Ja razumijem, kao BTK možda je previše nekima. Kao dosta je literal. Ali, Aha. kao, imam ja druge prijedloge. Ne morate vi ići sa time. Kao, ne... Mislim, prvo osnovno, ono, znači, drugim serijskim ubojicama, obično, hmm? drugi Znači, mediji ili neko im daje... Daju ime. Ok, nisu svi. Mislim da je da. Son of Sam isto sebe nazvao. Ali, ono, rečeš ja sam taj i taj. Da. Ne bi bilo toliko, mislim, toliko cringe, ok? Reći, samo potpišeš se sa svojim potpisom. E, međutim, taj da. moment u kojem on... Ti daješ anketu. <laughs> da, i kao, evo, izvolite, možete da. lista imena. Da. Meni sva, ovo, Što vam sva, sva ova su mi, um, evo, redoslijedno napisano. Od najboljeg prema onima... I dalje su mi ok, ali evo, to, ovako bi ja to volio da, da bude. Dobro, sad mislim, ujebo jer nemam redu slijed. Ne, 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 pa nije niti on to vjerojatno napisao. Pa ne bi me čudilo, mislim. Aj, mislim, ne znam, ali A, uglavnom to, taj moment mi je predan. Znači, to je meni jedna od naj, najgori stvari oko biti yeah. koja me zapravo najviše nervira. Yeah. Kod njega kao personalitija, naravno sa strane ovoga što je zapravo napravio, da. Ali u njegovom personalitiju to je meni toliko užasno da lik sam sebi, nisam njima ide daje prijedloge. Šta? Bari ono, izaberi, izaberi jednu i koliko god ti je cringe ili koliko god je glupo kao biti barem izaberi to i kaže to je to. Pa ne da. I onda reći ali ako me želite zvati možete i ovako prejadno. Znači ovako, ne, neki od, ok. Znači, BTK Strangler, mm -hmm. ok, samo je nastavak Isto toga. BTK, ali dodajte i Strangler. Da. Iako je to unutar, a nije, nije, kao metoda stranglanja nije u BTK-u. BT, e, BTSK se mogu onda nazvati. da uh, the Bondage Strangler. Mm. Jedno i drugo malo overkill. Ba, da. The Wichita Strangler. Ono, oh, ono, samo Strangler, Strangler. Idemo, <laughs> no. idemo ovu kombinaciju, no. idemo ovu kombinaciju. <laughs> kao što možete primijetiti... I'm big on the strangle. <laughs> <laughs> Because I what? Strangled. Strangle them. Bravo. Uh, which the strangle mislim, seem okay, no, do, jedan klasik. Me, da, da, da. Uh, Kao od što si... Na, na. Sve se zna. <laughs> uh, the poetic strangle. Ne, ne, ne. Mislim, ne. korik je, šta. Apsolutno ne. Ovo je... Uh, ne. <laughs> ja zamišljam nekog, nekog malog mršavog gota 17, koji ima 17 godina i onako 20, 20 kila s krevetom, da. i onako sluša muziku, samo slušajte s ne priča, onako cijelo vrijeme crta neke stvari svoje bilježnice, ono kao ah, potpisuje se The Poetic Strangler, The poetic zato što piše strangler. neke poeme. Poeme, užasno, Poetic Strangler, to je baš violation, užasno glupo. Onda idemo, A. opet u sada Ha aha okay, fokusiram se opet na mjesto, vratimo se na mjesto u Wichita, do Wichita Hangman. Ugh. Hangman... Hangman nije loše. Ali, you ali don't, you, you, don't da. hang them. Kao to <laughs> je krivo. Start hanging them. <laughs> to je krivo. Krivi marketing. Dalje. Ali kao ide ono u toj neki uh, the Wichita Executioner. Oh, Previše. I dajmo. Executioner. Šta je ono to? Da. Neki film. Neki akcijski film. Pa, pa osim toga nije the da... The Executioner. Da. 1, 2 i 7. Nije da on njima kao sudi pa je presudio pa onda je onda Executioner. Tipa ono kao da, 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 da lovi ljude koji su... Na neki način zgriješili meš. Ma je ali da jih sapliš toljem, barem. To isto je isto, eksekucij. Da, da. Ne želim. In ne želim se ga. Zdaj, hm. uh, da idemo na. Deesfiksiator. <laughs> to je kot nekakšna kuhinja paradoks. <laughs> da, v <laughs> top shopu. Deesfiksiator. <laughs> deesfiksiator. Asfiksiator mi je dobra beseda. Asfiksiator je preljepa beseda, ali deesfiksiator. Ne, nije mi Svarno. dobro. In sad, vrhunac, spomeni. The Garot Phantom. <laughs> The Garot? Phantom. Phantom. The Garot Phantom. Oh, tako je. Kot da iz nekih starih vremen. O, o, ne, kot da, zapišljaj si, one, o, kot da so kvadratni format televizije, črno-belo, enako, hey. kot neki borac. Scooby-Doo, epizoda Scooby-Doo. The Grot Phantom. Da. I onaki, kao neki dvorac i munje u pozadini. Oh, ho, ho, the <laughs> Garot Phantom. I sve crno-bijelo i ono onako da. se pul teatralno <laughs> spuštane, zaskale. Da, ima plašt. U plašt. <laughs> Garo, e, garot je kao Garota. Ono... Kad nekoga, e, kako se skuža, Garot e, je generalno kao kad nekoga udaviš. Mislim, u tom e. smislu, ali uglavnom sa nekom žicom žica, mirisa. da. Kao ničin. Garota je praktički bilo što, što je žica a to smo imali još jedan ne? Da, što je zavrnuta oko nečega, tipa tamo je bilo oko kista, mm -hmm. jel da? Mm -hmm. E, znači ako imaš nekakav štapić ili nešto, zato jer ne možeš primit žicu, mislim, dobro, možeš primit e, žicu, ali je teško za ruke, nego zamotaš tipa na nekakvu drškicu. ili nešto. Dobro, hajde, brže. E, to je, ga, to je karota. <laughs> Gugajte, briga me! E, sad ovako, stvar je toga što, znači, on, on konačno je sada, oni u medijima, okej? Okay? Oni su okay, on, ono. <laughs> Trebalo ti, trebalo ti je samo 45 imena, to je grp. Crtež, poema in celo pismo, da bi lahko došel v vijesti. In on si še na CakeTV. Da, ampak policija je ona došla na televizijo. Na CakeTV. Ja, vse, samo na CakeTV, samo lokalno, informacije se šire. I rekli su kao, ok, imamo očito serijsku gubojicu uh -huh. i kao jebi ga, nemamo baš nekakvih tragova. Uh -huh. I on ono, ono bit će drku kurac, razumiješ na to. Zato što ono kao napokon imam nekih recognition. Doslovno je rekao kao kasnije, a kao on napokon su me kao prepoznali. napokon se dobio neko priznaje. ja kad, Tvarno. ja kad više od 10 retweetova na mm. Ljudi ubičiti nano totalno prestravljeni jer ono Jasno. kao serijski ubojica među nama. Taka. Ustrava. I, još sam... ovako cringe serijski ubojica. <laughs> Razmišljao sam o tome kao kako je on Znači, mislim, jer on očito nije razmišljao o tome zato što on, to iz ga briga. Kao on ima svoju familiju. Nije razmišljao o tome kako će nje, njegova žena, primjer biti usrana, ono, cijelo vrijeme, ako misli da serijski ubojica tu. Da, nije razmišljao o tome jer je mislio kao, pa da, ona je sigurna, neću nju biti. Ne, ja mislim da on, jer njega je pitala kao ketrinova Katrinova, mm. od, od knjige. U, <laughs> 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 uh, e, to je bolje ime od bilo čega što je on smislio. <laughs> Naravno. E, ne, on je, ona ga je pitala kao, kako bi se ti osjećao da je da neko došao i tvoju ženu ubiju, da si ti, on kao... A ne, pa kao, bi, ja bi se, kao, bio bilo bi to grozno, kao, ja bi se ti osvijeti, tako nešto, ono, htio bi sigurno, ali, ono, nije, nije reagirao, ono, Isuse Bože, bio bi, znaš, ono, da. njemu je to, ne znam, možda je on faka psihopat, nemam pojma. Mislim <laughs> Mo da faka ti je, Možda je on faka psihopat. Ne, u smislu, mislim da stvarno nema nikih emocija, Aha. da ih ne prepoznaje. E, znaš što mi je bilo super, a psihopata, jedan nik je rekao, kao, jednu usporedbu, hmm kao kako oni vide svijet ili kako mi vidimo svijet. Znači, okay. na primjer, kao da zamisliš semafor mm -hmm. i oni sad znaju, mislim, oni, eh, kao, pardon, eh, kao da su ljudi koji su colorblind. Okay. Jo na sad imaš semafor i oni kao znaju jer su naučili kao društveni koncept, A. su naučili tako naučili su naučili za semafor crveno? da je gore, crveno dole zeleno, njima je zapravo sve isto. Da, okay. Jako dobro. I onda su I kao ono, simpati zapravo kao znaju. Oni znaju da je to nije ali dobro kao nepre... i ne, ali zapravo uopće okay. to ne osjećaju u sebi. A, jako u. Odlično objašnjenje. Najbolje, sam znači svaka čast. Good for you. Hvala, no credit given, zato što ne znam koje, ali <laughs> Jer, <fuck> super. Jer <laughs> treba, nije. Si, treba si imat bolje ime. Možda Grot, grot Phantom. <laughs> e ovako, on je, on je pisma ovo tipkao, nije ih pisao. Tipkao ih je i on ih je fotokopirao i onda ih je tekstlao. Pa, no. okay. Jer je kao fora da pisaču mašinu možeš otkriti. Da, međutim, on je znao da možeš i eh, mašine za kopiranje uh, na neki način. Oni mm. se to sad ne znam točno kako to ide, niti me iskreno briga predosadno. Mislim da je kao po vrsti Intel. Da, i uspjeli su skužiti da imaju dvije mašine da su uvećati, tipa jedna baš u knjižnici, druga mm. je neđe na kampusu, nemam pojma. Okay. I on ono kao, okej, uh, ok, fuck, možda me fakat nađu, jer su varjno, ne znam li to spomenuli na vijesime, nešto oni to nekako znao. on Zamišljam kada dolazi u print on sa ono, USB, kao, dajde mi ovo u dva, uh, jednu... A dajte u dva, ajde, za svaki slučaj. <laughs> Jer, ono, pitao sam malo ljudi, kao, kako idem kopirat dosta često, onda sam ih pitao, kao, šta je najčudnija stvar koju ste printali ili kopirali ili nešto, i oni ti legit kao, nemam pojma, nakon nekog vremena jednostavno uopće ne gledaš šta printaš, Aha. samo ti doslovno pa ono isprintaš da, to da, i predaš. Ni, ni, uopće ne gledaš. Tako da, evo, ako tražite ideju za ubit. Ne. ne, ali on je valjda sam fotokopirao to, valjda može sam Ne, ne, to mo ako si ta, to na faksu, na da, kampusu i nešto, onda si imaš. Da. Na. E, on je imao neke stvari s kojima je vezivo ljude i sebe, hmm. neke crteže, neke slike, dnevnike, Aha. tako neke pizdarije. I onda ti ih je, pošto je bio se prepo, možda ga ipak nađu, bla, bla hmm. možda ga neko bude nešto ispitivo, on ih je sakrio, doma ih je sakrio po nekim ne znam, redom Ladicama. mjestima, pa skoro u nekakve rumariće, u nekakvu e. šupu na tavan, ispod kuće u Crosspace. i također negdje van kad tipa u neke nepoštene zgrade, bla, bla, i on ti je imao doslovno uh, mapu tih okay. stvari koje je kasnije dao toj Catherine, na primjer, okay. ne uviđa, znači prestrašno koliko je toga zapravo jako, bilo. Jako, da. Opet kao ta neka kvazi-organiziranost koju on ima, a ful je, ne znam cringe je nekako cijelo vrijeme, ko da se, ko, da, ko klinac koji onako se igra doma špijuna, pa onda kao onako, u ja sad imam tajne kodove ili nešto, tako i on kao, u ja sad ove slike kopiram, ali ne kopiram kod sebe, nego kopiram na faksu. Da, ne, on, ja mislim da no, on jednostavno je, mislim da je najpametnija osoba da, na svijetu. Da, vrlo je performativno, on I onak da je, je kao, on, da. Ost, i onda drka na fucking uh, mjestima da i ostavlja sugnje sve. I da za nedap, uglavnom, 78. Jer on je sad imao opet pauzu, znači 77. Tu. 78. mu se rodila kćer, uh -huh. pa je kao rekao, ok, idem samo, imam da. drugog posla. I, da, pelene. I 79. je uh, završio faks koji, na kojem je bio, nema na koji se sad misli. Čestitamo. Mislim, credit where credit is due. <laughs> ali, i on sad kaže, ja jednostavno nisam imao vremena za ništa na večer, kao Rorit. Ja nisam mogao kao na večer. Kako, kako relatable. Wow. Da, same. Is right, a man of the people. Svaka so can... same. <laughs> Također je, uh, mislim, on je i mijenio i tako dalje, no. ali u jedno vrijeme je morao putovat, kao mogu je putovat za posao i onda biti se uh, u motelima, zato što ima će doma Familiju, ne može baš sad doma raditi ono što želi, A? on se želi vezati, on želi yeah. taj moment. Uglavnom je to radio po motelima, znači bi te, nosio bi te stvari sa sobom, onda bi se vezao, onda bi izvadio slike te polaroida jer je te Aha. svoje žrtve, ili nekakve njihove stvari koje je uzeo kao trofej, i ona bi se obuko u te neke njihove spavačice ili nešto tako, i pazio, zamišljao je kako je njima bilo. Dok u je on vezao. Da, Uff. i to mu je bilo full hot. I rekao je da ga je dva put žena uhvatila, jer je to doma radio nekad, o. na početku, je, mislim, valjda je prvo to doma radio, dva put ga je žena uhvatila, dva puta, dva puta i zaprijetila mu je, uh -huh. pa je da drugi put, ne znam. Ne, jer prvi put je rekao, on, pa, i, pa, <laughs> o, trebalo se trebalo se Rekla je kao, uh, ako ovo i, ikad više budeš napravio. Uh -huh ja idem čao, uzit ću djecu, idem wow, stvarno, nakon dva puta. <laughs> Ali ono, on znači nema taj moment, na primjer, a ja ću sad nju ubiti, znaš ono, ko što dosta, da. mislim, bi ih možda imalo. Nego ono, on kao, okej, okay, ne, ne smije, me, to mi se više nikad da. ne smije dogoditi, zato što on želi imati taj život takav. Jer ja, on znači. uživa i u tom životu. Da, nema šanse da to ne radi. Da. Mm također je rekao da se jednom htio ubiti, da, kao, da se skroz stavio pištu da, da nakreju je kao dusto, bla, bla. Jer je kao skužio da opet je počeo planirati, ovako, onako, ali kao ja više ne smijem to radit. Mm. Šta? <gles> <gles> Zašto nisi jednostavno to je. napravio, iskreno? Mislim, Istina. sorry, stvarno nisam advokat što bi se rekao za za samobojstva, ali brate, kad si tako usmeče pa, od osobe, mislim, ono... Da, mislim da n, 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 niko bi ne bi ukoj. žalio za... Užasno, i e, sada znači... E, Samo se želi reći kao njegova žena, onako dva puta ga ulovi kako je obučen u nekoga i, i zavezan i... Šta je mislila kada je se otkrilo da je on zapravo BTK? I onda je kao, e, Ne znam, ovako njegova žena da, tako nikad je. nije ništa komentirala. D mislim... Kao nije nikako davala intervju to. To je točno. I to je super. To je točno, zaraditi... Ja da. I ono, nemoj, nemoj, me gledat, nemoj me percipirat da. Idem negdje živjeti izolirano. Neki skroz drugi živjeti. Ali zamisli to onda kao, otkrije se ono a da, kad sam ga ono, jednom, ne, dva puta. Uh, to je bilo dosta čudno. Sad kad porazmislim sa ovim svježim očima kada pogledam na cijelu situaciju. Da, uglavnom, sad dolazim u jedne situacije kada on dolazi jako blizu doma. Sa smis u smislu ubojstva, ok? okay. Oni imaju susjedu Znači susjeda njihova, Kao next door neighbor. Da koja ima 53 godine ili ne znam, dvije kuće. Aha. I ona je živi sama, mm -hmm. imala je nekog dečka, ali on je živi s njom, znači ono, čovjek bi došao nekad. Mm -hmm. I ne znam, nema, nema neku veliku familiju, nema ne, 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 ni psa, razumiješ, izve, no, ono skroz je sama i oni su bili onako na bok bok. I ona je postala njegov projekt, prvi nakon 7 godina, znači 1985. Okay. Okay. Nakon sedam godina? Da. To je zanimljivo. On je bio na kampiranju sa izviđačima. Skonto je ok, tada ću otić ča, kao da ima alibi. bi. A -a. Znači, pošao je ča iz šatora doslovno. Dove. Došao je na u sebe doma, to jest -a. u susjede. Zamišljam ga u onim glupim opravicama koje imaju, da. ono kaki, <laughs> što košulja. Što najgore, i... ne, on se kasnije presvukao iz toga, ali A. ono, kasnije se morao presvući na trgutu. I znači ovako, provalio kod nje doma i sakri, i ona je skonto, ha, evo nje dolazi, ali ona dolazi s ovim likom. Evo ga, no. Znači, fucking, kako, stvarno ne razumijem kako ga nisu radnije uplatili. Doslovno, čovjek stvarno nema sreće, I on se sakrije u ormar. <laughs> Zato ja ormare. ormare. Sakrije se u ormar i sad oni, ono, mislim, tu su, razumiješ, da. ne kontaju s time da je neku u ormaru, ono, ono. Jebate, znači, lik je bio tu, užas, i oh, on pođe strašno. ča. <gasps> okay. I ona pođe spavat', mislim, taj njezin da, friend da, da. pođe ča i ona pođe spavat', uh. i on tu iziđe i zadavije. Okay. I tu nije stao, mm. nego je uz, uzeo njezino tijelo, sad radi nešto što do sad nije radio, uzeo njezino tijelo, Aha. on je bio predsjednik crkve luteranske, imao je ključe, otišao je u crkvu, otključao je, Dobro. stavio je tijelo u podrum i stavio svakakve poze, uh, slikavo je sa polaroidima okay. i onda uzeo tijelo i bacio tamo negdje tijelo mm. i pošao natrag na tragu izviđače. da? I sve ok. Uh, nju su prijavili kao nestalu. I naš se je tijelo, ne znam, u nekoliko. Okay. Blizu nekakve ceste tamo negdje. In the middle of nowhere. Ne znam. Još jedan dokaz da je u, u crkvi samo... <laughs> da. E, završite tu rečenicu kako želite. E, znači, sada njegov MO je drugačiji. Potpuno. Znači, i policija, po mislim, ne može baš povezati da je to BTK jer da. nije do sad tako radi. Pogotovo nakon sedam godina, halo. Da, nakon sedam godina, on je na drugom mjestu, ne, ne čini se kao da je provaljeno i ne znam. Ima više godina, da. znaš sve je to. Da. I on je, kao nije se tada htio javljati policiji ili medijima da. zato što mu ona je bila susjeda. Da. I sada, znači, to je bilo u četvrtom mjesecu, sad u devetom mjesecu, mm. 16.9. 86. Opet, što ga je, što ga je fucking uh, tako trigeralo da je opet krenuo full Da, ubijat. ide dva pa ništa, pa dva da. pa... I sad ovako, to, ovo ćemo sada još završiti pa ćemo onda doslovno završiti ovu epizodu jer inače mm. ćemo biti ovdje zauvijek. Ja. Mm. Vicky Wegerly, on je nju gledao tijekom nekog svog lunch breaka, znači jeo bi iz auta. Aha. I auto je bio jeo bi i gledao ju je. Dobro. I kao, mm, okej. Okay. Uh, obuko se, pazi ovo, znači sad se obuko kao neki uh, servise telefona mm. i došo je kao mm. na nezna vrata, rekao a bla bla moramo provjeriti nešto telefonske linije, mm. ovako onako. Novi modem, novi ruter, novi... Ali ovo je opet tu bila dana i ona da. je njega pustila. Da? pičku uh, Kao bila je full nervozna mm -hmm. oko toga, kao on je sad sam s njome, ona ima malu bebu koja je Slijepi tu... mu sve ono. A njezin muž je na poslu. Da. Znači ona ima i muža. Ako užiš nije... Mislim, taj moment u kojem ona vaza tako traži neke ljude kao koji su možda malo edge... Ono, dobro, nije o svojom prošlom to, ali dobro, i znao je da je ona... Imala tog nekog dečka, mislim. Da, da. Mogao je neko u nekom trenutku možda doći. Mislim da ga je možda isto to ekstra palilo. Um, on je kao nešto ja sad popravljam i sad je ona pošla vidjeti ono <laughs> to sa ono djetetom. diže i <laughs> On kao, halo? Mm, da, ne, i dalje nema. Kako, mm, halo? I kao ide nešto, se okrenu prema djetetu i on ju tu napadne odmah mm. i ubije okay. I ostavi je tako mrtvu ispod kreveta, malo onako ispod kreveta sužetom oko vrata. In mož dolazi in nađe takšno, ona je še vedno bila živa in zauja hitno, ampak umrla je v bolnici, na žalost. In tu niko ni povezal z njime, absolutno. Pravim, opet, ista leta, znači, prošle sedem let. Mislim, o, ok, zada, zadaj mi je bilo. Ampak, nisi zavezana, ali... ne izgleda to kot da je nek ritual bil nekaj, nego samo. E, oni so mislili, da je mož. Opa. Njega so, naravno, na njega so prvotno pobijali. Mislim, ne mogu jih kriviti. Ne, absolutno, naravno. točna stvar za napraviti u toj situaciji. Dobro, da, okej. Okay. Da. I da, i to je to zapravo. I idemo sada, znači sada nam je ostala zadnja žrtva i sve kako se rasplelo Iskandu se ra uh. za sljedeću epizodu. A to je već... Joj, tu ima još uvijek još dragulja koje moramo e, proći. Je, znači, tu je, tu je vrhu, baš doslovno vrhunac svega. Mogu još reći za ovu epizodu da je, kako je imao je nickname za uh, For His Dick. Na se, na šaku, na šaku je nazvao svoj penis, svoje spolovilo. Kako? Bit, bit, biti... Ne. Sparky. Ne. Aha. Ne. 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 ne, ne. Odbijam. To ću izbrisati iz epizode jer to ne. To jednostavno ne bude. Da. Katastrofa, jebote. stvarno mislim... Svaki iz, iz jedne do druge informacije toga šta je on radio je sve kao... Mislim, vrlo očito će biti osoba s kojom se ne želim družiti i vrsta osobe s kojom se ne želim družiti jer je psihopat, ali zamislite da znaš takvu osobu koja Ma znači da je nije napravio ništa od ovoga stvar ono ne. od ovih groznih stvari, da, da je samo on kao on kao osoba, a naporna osoba, užas, koja, užasno nekreativna. U, da, ali pun misli, misli, misli da je kreativan. Strašno. Denisa stvarno si trebao naći nekakvu zanimaciju užas. neku drugu zanimaciju po mogućnosti. Da. Strašno. Još jedna epizoda je to je to, hvala Bogu. Mislim i onda smo se riješili njega za ovijek. E, Kužiš, da. mislim, ja se nadam da će ono uskoro umrijeti i ona bi mogli napraviti neki, u, hello, on je Hej, biti kaj The Groth strang... The, the grot <laughs> Phantom. <laughs> <laughs> Isuse, The Groth Phantom. Ok, ne, o, evo, samo malo. Sad ćemo, ovo je pop, te, pop quiz. Ne. Ispitat ćemo naše slušatelje na licu mjesta. Iako će oni imat vremena za razmisliti. Kakvu da si birate... Aha. Kako bi se ime izabrali? Aha, kao. Da. Ali, ali ne ne vi... ne, postoje kao postoje domi, šta, ne, postoje šta je da, najbolji? ne, postoje postoje uvjeti, uslovi. Uslovi su da ste vi na mjestu biti a Aha, okay. Znači vi se ba vi to vam je MO, to je ono što radite. Izbučite ste? Ne morate ne, to. Dobro, je... na no, njegovom mjesto znači što bi vi? Što bi vi? The, the grot, uh, Phantom da da grot je zauzat, to, bi ja <laughs> Ali ne od ovih koje smo to rekli, ovaj. nego izmislite neko novo. Uh. Hrvatski, engleski, kako god očete. No, jako mi se diva. To je sad, ispitujemo vašu kreativu. Kreativ, sad kreativnog pisanja. Napišite nam na Instagram i na YouTube. Isto se subscribeajte na YouTube. Subscribe please. na YouTube, uh, slušajte nas gdje god želite, ali se subscribeajte na YouTube. Na Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, sve to možete slušati. Uh, javite nam se na Instagram. To je lijepo, u zadnje vrijeme dosta ljudi se javlja. Da. Jer smo počeli opet, tako da mislim da sada kao vole nam se javljati. Uh, Čestitate rođendan ti u subotu? U subotu subotu. U subotu izlazi epizoda. Čestitite rođendan u ponedjeljak. Ne, ne. Možda. To joinite uh, nas na Discordu. Na Discordu raspravljamo sada o epizodama, o svemu i svačemu. Čestitamo si rođendane međusobno. Ako je vama rođendan dođite, mi ćemo vama čestitati rođendan. Za malu naknadu. <laughs> Ne, ne, šala. Ali dođite upoznat nekoga uh, li, lako mislenog, ne. S, uh, <laughs> isto mišljeni. Isto, mi, isto mišljeni, kada nekog dođete upoznati. Možda se nekome sviđa BTK. Kao, uh, mislim, ako se nekome sviđa, da, da sad, a, kick. gotovo. <laughs> uh, da, to bi bilo to za sada. Uh -huh. uh, BTK nam se vraća za još jednu epizodu uh -huh. sljedeći tjedan. Čujemo se tada na mjestu zločina. Bye! Ćao!